ovdje pita kako nekome uspije preko noći, ja moram reći da se poslom, tim motivacijom i inspiracijom drugih ljudi te kako postati uspješniji i produktivniji bavim već 19 godina. Znači nisam ja to od juče, ali recimo na ovim prostorima na Balkanu znale su me samo firme koje se bave možda direktnom prodajom. Nisu me toliko znali kao šire stanovništvo i možda, ajmo reći, neka Facebook zajednica ili Instagram zajednica. Tako da ove godine smo stvarno napravili veliki proboj na tom području preko socijalnih mreža i sada gdje god na Balkanu idem u bilo koji grad, svuda me zaustavljaju, slikaju se jer su me prepoznali tamo na socijalnim mrežama i moram reći da stvarno kad sam i u Sloveniji počeo se time baviti da to nije bilo preko noći. Ja kažem uvijek i to svima i poručujem da uspjeh na kraju će izgledat ko da je došao preko noći, a ta noć je možda bila duga 15-20 godina, jer ništa se ne desi preko noći. Sada, danas je pitanje kad je lakše bilo uspjeti prije 15-19-20 godina ili danas kad imamo te socijalne mreže i možeš napraviti brzo utjecaj na maso ljudi. Ja mislim da je lakše danas uspjeti i u biznisu i u životu, jer ljudi imamo dostup do toliko informacija, bilo to kako postati uspješna mama, žena, poduzetnica, menadžerka ili odnosno roditelj. Te informacije su danas dostupne širokom krugu ljudi. Prije 20 godina tih informacija nije bilo. Nije bilo ni knjiga, ni seminara, ni YouTube kanala. Tako da danas ko hoće uspjeti i postati uspješan ili sretan i zadovoljan, nema nikakvog izgovora da to ne bi mogao postići. Hvala, dobro pitanje, ne? Jer uvijek ljudi nađemo izgovor za sve što se nama dešava u životu u nekim stvarima koje ja zovem i koje pozitivna psihologija naziva external locus of control. Znači, nešto, pokazujemo na nešto što je izvan naše kontrole. Znači, da sam ja to što jesam, da sam ja tu što gdje jesam, da ja to znam što znam, da ja živim kako živim, neko drugi je kriv. Da li to, ne znam, država, da li politika, da li zajednica, da li tata, da li mama, sve to ti je jedan isti, ajmo reći, koš. I prva stvar koju moramo učiniti u životu je ta da preuzmemo za sve što se nama događa, što živimo, kako se osjećamo, na kraju krajeva trebamo preuzeti tu odgovornost na sebe. Ako ne preuzmemo odgovornost na sebe za to što imamo, znamo, živimo, osjećamo, kako se osjećamo, onda ćemo uvijek tražiti neke vanjske razloge zašto se nama nešto dešava. Onda nemamo, ne dajemo sebi šansu da bi došli do zaključka šta mi možemo i moramo i trebali bi kod sebe popraviti ili naučiti ili tako dalje. Znači, jednom za uvijek trebamo znati da moramo preuzeti odgovornost na sebe, pogledati kako ja mogu postati bolja osoba, bolji biznismen, bolji menadžer, bolja menadžerka, bolji tata, bolji mama, bolji prodavač, bolji direktor i šta ja mogu učiniti, jer onda imaš stvari pod kontrolom, a ne da gledaš šta bi neko drugi treba učiniti ili okolnosti da bi se trebali menjati. Ja kažem, ako ćeš čekat da se okolnosti menjaju, pa onda ćeš se ti promijeniti, u biti će okolnosti oblikovati tvoju sudbinu, a ti moraš biti taj koji će mijenjati ili prilagoditi se okolnostima. Ako ne, okolnosti će tebe mijenjati, tako da ćeš ti možda morat se tome prilagoditi, a to je na kraju uvijek loši izbor nego da uzmeš uzde u svoje ruke i napraviš sam sa svojim životom nešto bitno. U 2. decembra ovdje u Sarajevo pripremam jedan poslovni motivacijski seminar i bit će normalno taj osobni razvoj, inspiracija, motivacija i tako dalje. Imamo više od 500 ljudi prijavljenih. Ja se divim koliko su to ljudi otvoreni ovdje u Bosni i Hercegovini za te stvari. Nisam se tome nadao, mi smo rezervirali salu za 300 ljudi, samo onda ona u 2-3 nedjelje bilo više od 600-700 prijava, tako da imamo čak malo izazova kako ćemo sve te ljude smjestiti. Šta će biti ova konferencija? Biće nekako lansiranje moje nove knjige Vi ste vaša uvjerenja. Ja duboko u sebi vjerujem da ljudi živimo naša uvjerenja, a ta uvjerenja nekako smo ih
dobili sprogramirane od naših roditelja kad smo se rodili, pa tamo do treće godine i do šeste, 80% našeg načina razmišljanja, naših navika već je sprogramirano u našoj podsvijesti i mi to ne znamo i mi mislimo da se tako ponašamo zbog naših vrijednosti, zbog našeg načina razmišljanja. Uvijek se treba pitati odakle to mišljenje dolazi. I sada ta uvjerenja koje mi imamo, možda i u životu, možda o zdravlju, možda o financijama, možda u uspjehu, možda nisu ta koja nas podržavaju na putu prema uspjehu. I sada mi se trudimo sa jedne strane, radimo to što bi trebali raditi da bi postali bolji ili u biznisu ili u životu, a na nekoj, sa druge strane nas ta ograničavajuća uvjerenja sprečava. Ja sam radio sa puno sportaša, olimpijski pobjedniki u skijanju, nogometašima sam radio. Radio sam sa vrhunskim menadžerima, direktorima, radio sam sa ljudima koji su bili na rubu propadanja. I svima je sve isto, znači sve proizlazi iz glave. I tu smo uvijek počeli kakva uverenja neko ima o tome što se mu dešava i kakve navike imaš. Na univerzitetu Duke u Ameriki oni su sa istraživanjima utvrdili da 66% dnevnih stvari koje mi radimo, činimo i čak kako razmišljamo je stvar navika. Znači, uopšte ne razmišljamo šta radimo. Ako sada vas pitam ujutro kad se probudite koju nogu najprije stavite u cipele, koju ruku najprije stavite u sako ili u kaput, vi možete, imate 50% šanse da kažete lijeva ili desna, ali do sada 90% ljudi nije bilo 100% da stave lijevo ili desno. Kaže, ja mislim, ja sam skoro uvjeren da možda lijevo nogu stavim prije od cipela. I onda kažem, idite sutra doma i postanite svjesni toga što svaki dan radite. Neki ljudi čak ne znaju kako imaju sad, ili imaju latinice, brojeve ili imaju ili ima uopšte brojeva. I mislimo, pa ako to pomislimo, mi gledamo svaki dan koliko puta na sat, a ne znamo da li imamo tamo brojeve ili rimske ili ne znam šta. Tako da premalo smo svjesni i premalo živimo u ovom trenutku, premalo razmišljamo o tome šta radimo, zašto to radimo i gdje nas to vodi. Taj seminar će sigurno puno ljudima promijeniti život, jer ja kažem da jedna riječ, jedna rečenica i jedna knjiga, jedan seminar, jedan čovjek može nekome promijeniti život i taj 2. decembar će sigurno nekome promijeniti život. Možda samo jednom, a taj jedan može utjecati na hiljade drugih ljudi.